Dragi gledatelji, dobar vam dan. Vrijeme je za znanstveno-obrazovni program Hrvatske televizije. Upravo možete pratiti emisiju Među nama. Iz dana u dan suočeni smo s različitim strahovima. Strahovima od bolesti, novih nepobjedivih bakterija i virusa, novih tehnologija, novih ratova, novih oblika terorizma, financijskog kraha, recesije, gubitka posla itd. itd. Čovjek je izložen strahu kontinuirano, nekad on ima opravdanje, a vrlo često je proizvod nekakvog scenarija. Kome odgovara uopće da čovjek današnjice kontinuirano živi u strahu od nečega? Možemo li reći da možda pripadamo civilizaciji straha? Straha od novih oblika ratovanja i takvo ratovanje strahom može doista snažno zarobiti čovjeka. O tim temama danas razgovaramo s našim gostom, čiji vam stručni i znanstveni doprinos na području politološke znanosti upravo sada uvodno ukratko predstavljamo. Profesor dr. Vlatko Cvrtila diplomirao je, magistrirao i doktorirao na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Tijekom svoga profesionalnog usavršavanja i stručnog rada boravio je i u Sjedinjenim Državama na znanstvenim usavršavanjima iz područja sigurnosnih studija. Profesor dr. Vlatko Cvrtila surađuje sa Ženevskim centrom za demokratski nadzor oružanih snaga kao ekspert za reformu sigurnosnog sektora, kao i s nizom drugih europskih institucija usmjerenih prema reformama u području sigurnosti na jugoistoku Europe. Središnju pozornost u svojim istraživanjima profesor Cvrtila pridaje pitanjima suvremene sigurnosti i geopolitike. Objavio je niz znanstvenih i stručnih radova te brojne komentare i analize o suvremenim međunarodnim problemima koja zadiru u pitanja sigurnosti. Pored znanstvenih istraživanja bio je angažiran na reformama sigurnosnog sektora Hrvatske kao član različitih ekspertnih skupina, te je obnašao i dužnost savjetnika za obranu predsjednika Republike Hrvatske i predsjednice Vlade Republike Hrvatske. Profesor dr. Vlatko Cvrtila bio je i dekan Fakulteta političkih znanosti i Sveučilišta u Zagrebu. Profesore Cvrtila, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Među nama. Dobar dan. Kako politološka znanost promatra fenomen straha? Pa kad ste najavili emisiju, možda su gledatelji očekivali da će o pojmu straha progovoriti netko tko se time bavi iz, recimo, psiholoških znanosti, odnosno onih koji taj strah ipak promatraju u jednom drugom kontekstu. Međutim, treba reći da u okviru političkih znanosti strah je zapravo prisutan i on je bio jedan od glavnih instrumenata za kreiranje mnogih političkih teorija, tamo sa kraja 17., 18. i 19. stoljeća. Strah je zapravo u političkim znanostima prisutan prije svega kao jedan fenomen koji bi trebao na određeni način biti smanjen kako bi društvo moglo, uvjetno rečeno, relaksiranije živjeti. Jedan od glavnih instrumenata koji politička znanost predlaže za smanjivanje straha u okviru jedne zajednice je Ustav. Dakle, Ustav nam daje određene parametre koji nam definiraju odnose u zajednici, koji definiraju vrlo jasne postavke čega se građani trebaju pridržavati. Ustav definira koje su zajamčena prava ti građana. Dakle, to je jedan od instrumenta koji treba smanjiti strah. A ako je strah prisutan u političkoj zajednici, onda zapravo, ako imamo ustrašene građane, onda ne možemo govoriti o stabilnoj političkoj zajednici ili o demokratskoj političkoj zajednici, nego zapravo autoritarnoj, totalitarnoj, odnosno o zajednici koja terorizira svoje vlastite građane. Tako da je strah kao pojam prisutan u političkim teorijama i on je prisutan isto tako danas u različitim pristupima koji govore o tome kako zapravo savladati taj strah i na razini nekakve nacionalne zajednice, ali i kako savladati strah koji nam se pojavljuje u međunarodnom prostoru. Tih strahova iz međunarodnog prostora zapravo danas ima sve više. Strah se u posljednjih 50 godina također smjestio, recimo to tako, i u sigurnosne studije koje su dio političkih znanosti i upravo taj strah koji se smjestio u sigurnosne studije je određujući faktor u kreiranju naših sigurnosnih politika, u kreiranju naših instrumenata i tako dalje, odnosno u kreiranju nečega što će smanjivati napetost kod građana. Oni percipiraju svoju okolinu, iz te okoline oni vide različite vrste opasnosti. Dakle, sigurnosne studije bi trebale doprinijeti prepoznavanju tih strahova, trebale bi doprinijeti
doprinijeti kreiranju sigurnosnih politika koje će te strahove naravno smanjiti, odnosno koje će ih kontrolirati. Nažalost, mi smo opet svjedoci da to nije tako jednostavno i da se vrlo često taj pojam straha kad se pojavi u prostoru političkog ili u prostoru sigurnosnog, on zapravo postaje jedan manipulativni faktor i preko straha se onda izvršavaju različite vrste manipulacije. Taj strah sasvim sigurno je kroz povijest ljudske civilizacije evoluirao. On je mijenjao svoj oblik i čovjek se kroz čitavu svoju povijest uvijek bojao manje više različitih stvari. Danas se više ne bojimo onih stvari koje smo prepoznali i kojima znamo uzrok, znamo lijek i znamo koje posljedice izaziva. Što je danas, kako, u kojoj formi se analitičarima i ljudima koji se bave strukom kojoj vi pripadate, gdje vide taj fenomen straha kao jedan novi izazov? Što će to u perspektivi biti sasvim sigurno predmet sljedećih istraživanja i jedne pozicije znanosti politološke spram straha? Strah je uvijek bio prisutan u ljudskoj civilizaciji, a posebice je bio prisutan kad se ona počela konstituirati u okvire nekakve političke zajednice. Strahovi su bili potaknuti različitim djelovanjem čovjeka, nekada su to bili ratovi, agresije, visoka razina nasilja i tako dalje. Danas ti strahovi, recimo to tako, da su manji, pogotovo u ovom europskom kontekstu, ali su se stvorili novi strahovi, strahovi od nekakvih ekoloških katastrofa, strahovi od prirodnih katastrofa, strahovi od terorizma, oružja za masovno uništavanje, različitih drugih vrsti opasnosti koje se pojavile u suvremenom svijetu. A sad, ako bi uspoređivali strahove koji su ranije bili motivirani određenim ratovima, dakle nečim što je bilo prisutno u zajednici i što je donosilo velike žrtve, i ako bi to usporedili sa današnjom situacijom, gdje više nije toliko veliki strah od samog rata, nego smo suočeni sa nekim drugim opasnostima i u kojem smjeru bi onda mogla ići ta istraživanja, mi smo sad zapravo došli u jedan prostor neizvjesnoga. Dakle, mi imamo taj prostor straha, nam više ne konstituiraju poznate stvari. Prije smo znali tko nam je neprijatelj, mogli smo ga opisati, znali smo gdje se nalazi, znali smo koje ima snage i tako dalje i mogli smo se pripremiti za njega. Dakle, morali smo najmanje imati toliko naoružanja koliko ima on ili toliko vojnika koliko ima on. Danas, nažalost, toga nema. Mi smo ušli u jedan prostor neizvjesnoga koje konstituira sada taj novi strah. Imamo puno nepoznanica. Ne samo da imamo puno nepoznanica, nego imamo puno događaja koje povezujemo sa određenim sigurnosnim opasnostima i koji mogu onda značajno utjecati i na naše djelovanje, na naš život i tako dalje. Sad smo došli zapravo, kako se širi taj prostor neizvjesnoga, došli smo u jednu situaciju da postavljamo pitanje egzistencije čovjeka sa svim ovim opasnostima koje smo sami proizveli, sa opasnostima koje su generirane iz različitih međunarodnih situacija i tako dalje, postavlja se pitanje egzistencije. E sad, kad se postavi, odnosno kada se pojavi pitanje egzistencije, onda taj strah još više jača. A to je onda idealni prostor zapravo za različite vrste manipulacije strahom, odnosno za korištenje straha i u političke, i ekonomske, strateške, sigurnosne, ne znam koje druge svrhe. Upravo u tom smjeru se sada i usmjeravaju suvremena istraživanja u području sigurnosnih studija. Dakle, proizveli smo nešto što je dovelo nas do razine da se pitamo kakva nam je egzistencija, odnosno kakva nam je budućnost na kraju krajeva, sa svim tim opasnostima koje nas okružuju, a zapravo su nam te opasnosti nepoznate. Kad imamo nešto nepoznato, onda se toga više bojimo od onoga što je poznato. Naravno. I sada će reći ljudi koji dolaze iz drugih znanosti, tu nužno ulazimo i u područje psihologiziranja. Svakako, strah je jedno od temeljnih zapravo emocija s kojom čovjek živi od pamtivijeka. Vidjet ćemo sada u reportaži koja slijedi čega se zapravo mi to u toj širini uopće te emocija straha bojimo. Pa se vraćamo natrag u studio. Od svog postanka čovjek je izložen strahu. Kroz čitavu povijest strahuje od ratova, bolesti, umiranja, gladi. Niti danas nije drukčije. Čovjek možda više no ikada do sada strahuje za vlastitu egzistenciju. Izložen je brojnim strahovima. Svaki dan, u svakome trenutku boji se drugih ljudi, samoga sebe, vlastitih reakcija. Boji se neuspjeha, poraza, novih izazova. Boji se da ne izgubi svoj teško pronađen posao. Strahuje od dužničkog ropstva zbog kredita koje otplaćuje. Strahuje za golu egzistenciju. Pa strah je jedan intenzivni osjećaj koji je vezan za percipiranu ili anticipiranu opasnost, prijetnju koja dolazi izvana, vezana za neki objekt.
Za razliku od toga često spominjanu anksioznost koja je vezana ipak za nekakvu opasnost ili strah koja je u nama, koju mi percipiramo u nama. Dok se moderni čovjek stalno boji novih bolesti i strahuje čak i od medijskih natpisa, jer se gotovo svaki dan pojavljuje neka nova prijetnja, neke nove uznemirujuće vijesti, neki novi soj bakterija ili pak neki mutirani virus koji ubija sve pred sobom. Oni u nerazvijenim dijelovima svijeta strahuju za svoje domove. Boje se poplava, potresa, nepogoda koje će im uništiti trošne domove i usjeve koje su u teškom mukom održavali. Mi smo svakodnevno bombardirali sa panikom iz medija o tome da pada burza, o tome da propadaju firme, pa panika vezana za poplave, potrese, za epidemije, zatim političari nas svakodnevno plaše nas i farmaceutske tvrtke da ćemo se razboliti, da moramo ove lijekove koristiti. Znači, svi nas praktički plaše. I tako možemo reći da u 21. stoljeću stvarno smo stvorili neke strahove koje možda prije nismo imali. Moderni čovjek strahuje od rezultata školovanja, od novih lijekova ili cjepiva koji navodno nisu učinkoviti ili su pak štetni. Strahuje hoće li uspjeti naći posao, hoće li imati sreću i stvoriti dom, hoće li se zemlja u kojoj živi izvući iz recesije, je li možda razorni potres prijetnja koja je više nego realna. Hoće li moderni svijet zahvatiti neki novi ratovi? Hoće li nas ili nas već jesu okupirala neka nova bića iz svemira? Bojimo se prevara, otmica, bilo kakvih informatičkih online podvala. Uopće, postoji li jedan segment života koji nije uronjen u strah? Je li moderni čovjek uspio kao nijedan njegov predak ikada razviti novu civilizaciju, civilizaciju straha? Da, profesore Cvrtila, možemo li reći da doista sudjelujemo vrlo izravno u toj kreaciji vlastite civilizacije straha? Pa točno je, sudjelujemo i ne možemo od toga pobjeći. Naprosto, dakle, sva dinamika suvremenog života, suvremenog društva, sve ono što nam stoji na raspolaganju u smislu komunikacije, brzog pristupa informacijama, obrade informacija, dovodi nas u poziciju da svjedočimo mnogim događajima od kojih smo udaljeni tisuće i tisuće kilometara i ti događaji i to svjedočenje zapravo posredovano preko medija, preko televizijske slike, nas dovode u situaciju da osjećamo i određenu posljedicu. Dakle, ne osjeća samo posljedicu onaj tko je izravno pogođen tim događajem, nego i mi osjećamo tu posljedicu. I sad, ako se takvi događaji umnažaju, ne nužno iz dana u dan, ali u nekakvom vremenskom periodu, onda ako se kod nas stvara osjećaj da se nešto strašno događa u svijetu, da su takvi događaji, da se oni kumuliraju i da bi stvarno u određenom trenutku mogli očekivati nekakvu kataklizmičku, recimo to tako, neki kataklizmički događaj, veliki potres, poplav ili nešto slično. Dakle, u tom nekakvom vremenskom kontinuitetu dobimo zgusnutost tih događaja kojima smo svjedoci iz naše fotelje, ali smo svejedno svjedoci i to utječe na nas. Pored toga, mi dobivamo iz javnog prostora, iz medija, iz obrazovnog sustava i tako dalje, dobivamo određena značenja našeg suvremenog života. Području sigurnosti dobivamo značenja neizvjesnosti, straha, ranjivosti i tako dalje. Onda nam zapravo nije teško objasniti kad vidimo nešto na TV-u. Ne treba doći neki stručnjak i reći nam, gledajte, tu su katastrofe, naša civilizacija je zapravo takva, civilizacija nasilja, civilizacija straha i tako dalje. Dakle, ne treba nam neki stručnjak doći to objasniti, jer mi sami to vidimo, jer se sve to skupa slaže na ona značenja koje smo već ranije obradili, recimo to tako, našim sudjelovanjem u promatranju takvih događaja, odnosno našom percepcijom da stvarno svijet postaje vrlo nesigurno mjesto. Ono što je posebno zabrinjavajuće, recimo to tako, a to je posebno prisutno u zapadnom svijetu, da kad zbrojimo sve te opasnosti, kad sve stavimo te katastrofe na jedno mjesto i tako dalje, mi se postavljamo si pitanje što možemo napraviti. Nažalost, nemamo odgovora. I onda počinjemo raspravljati zapravo o našoj slabosti, nemoći i ranjivosti. I zapravo sami sebe još više ustrašimo od te opasnosti koja je možda daleko od nas, koja možda nije u statističkom smislu prouzročila velike katastrofalne posljedice i tako dalje. Međutim, mi smo svjesni njezinog postojanja i ne postavlja se pitanje što ako, nego se postavlja pitanje kad, gdje.
Dakle, ja mogu biti žrtva kao što može biti i žrtva onaj koja je možda 1000 kilometara udaljen od nas. I tu se stvara zapravo kako bih rekao, jedna čvrsta osnovica tog straha i stvarno onda možemo govoriti o određenoj civilizaciji straha. Nažalost, mislim da smo se možda i prestrašili previše od svih tih događaja, jer gledamo samo na razini fenomena, ne gledaju se određene i ne bavimo se previše znanstveno tim stvarima, pogotovo ne u području sigurnosti, jer u području sigurnosti uglavnom promatraju fenomeni, ne gledaju se određeni možda i statistički pokazatelji koji bi nam dali podlogu za takva zaključivanja, nego uglavnom gledamo slike, gledamo fenomene i onda zaključujemo da stvarno oko nas postoje katastrofe i da je samo pitanje dana kad će te katastrofe doći do nas. Da, tu je sigurno nezaobilazno pitanje medija, uloge medija u čitavoj toj, u kreaciji čitavog tog ozračja. Kakvo mjesto vi dajete uopće medijima u stvaranju te jedne društvene klime, tog jednog društvenog ozračja koje, eto, teži toj besperspektivnosti? I kome je uopće u interesu strah? Mediji imaju izuzetno veliku ulogu. Oni jesu posrednici u stvaranju slika i stvaranju priča koji nas na određen način zastrašuju. Ali to nije njihova namjerna uloga. Naravno da oni će nama prenijeti određenu informaciju. Mi bi bili jako nezadovoljni da nam mediji ne prenesu tu informaciju. Prema tome nije njihova uloga u tom smislu negativna. Dakle, oni rade svoj posao. Sada kad bi u ovoj situaciji išli mediji možda govoriti malo racionalnije o određenim događajima i tako dalje, bojim se da građani ne bi vjerovali. Dakle, da ne bi u tom smislu vjerovali da je ono što mediji govore da to nije tako strašno, da to ne izaziva takve posljedice i tako dalje, jer su građani već stvorili jednu sliku. Dakle, spustili smo se u ovom suvremenim uvjetima, spustili smo se sa tog jednog kolektivnog straha zapravo na individualnu razinu. I sad kada bi napravili anketu kod građanja o tome što su njihovi strahovi, vrlo brzo bi dobili zapravo jednu listu onih strahova koji se najčešće zapravo pojavljuju kao ključne katastrofe ili kao ključni problemi u samim medijima. Sad, uloga medija bi trebala biti u tom edukativnom smislu, obrazovnom smislu dosta značajna, ali to nekako nije prioritet. Često se uzimaju drugi prioriteti i važan je događaj koji prikazuje nasilje, nego nekakav događaj ili emisija koja možda to nasilje ipak promatra na drugačiji način i pokušava smiriti tenzije ili pokušava smiriti strahove. Mislim da taj pokušaj vrijedi pokrenuti, ali nisam previše siguran koliko će u nekakvom početnom zamahu imati i konkretne rezultate. Samo ću spomenuti jedan primjer. Ruska država je zajedno sa medijima napravila jedan naputak. Kako zapravo mediji treba izvještavati kad se teroristički napad dogodi u Rusiji. Nažalost, to je država koja ima vrlo često terorističke napade. Dakle, da obrade taj događaj na način i naravno sa riječima koje su prihvatljive, kako zapravo ne bi davali jednu novu dimenziju, jednu novu dimenziju samome terorizmu, odnosno kako taj jedan događaj koji možda nije imao velike materijalne i velike ljudske žrtve i velike materijalne posljedice, ali je on putem medija može biti jaki faktor zastrašivanja. Dakle, oni su donijeli jedan naputak da se upravo to smanji kroz izvještavanje. U zapadnom svijetu ipak je jedno od glavnih načela sloboda medija i vrlo teško je očekivati da će se mediji baš dogovarati sa državom o tome što i kako izvještavati. Mada je to imamo primjer s Američkih država, kad se dogodi 11. rujna, mediji su bili vrlo oprezni i u dogovoru zajedno sa državom prikazivali su one slike koje nisu uznemiravale građana. Da, i vidjeli smo čak i sad nedavno povodom ovih velikih demonstracija također jedan snažni filter. Profesore Cvrtila, uopće, dakle, ta jedna pozicija politike koja može odigrati i nekakvu manipulativnu ulogu, može se poigrati strahom. Strah može biti instrument u njezinim rukama. Kako politološka znanost promatra, dakle, tu mogućnost politike da strahom dođe do svoga cilja? A to je važno istraživačko područje u okviru političke znanosti. Dakle, politika, odnosno političke strukture vrlo često koriste određene slabosti u javnom prostoru, a posebice rado koriste strahove
mitove, stereotipe koji su stvoreni u zajednici kako bi dobili određene svoje političke bodove. Evo, ja ću samo spomenuti izbore 2004. godine u SAD-u, kada je predsjednik Bush izbore zapravo dobio na pitanjima sigurnosti, a on je u svom govoru jako često koristio 11. rujna i zapravo time slao poruku svojim biračima, odnosno građanima SAD-a, ja sam taj koji će poduzeti sve da se to više nikada ne dogodi. S druge strane, demokratski politički kandidati, odnosno politički kandidati, njihova kampanja je shvatila o čemu se radi i da to spominjanje straha zapravo funkcionira u političkom prostoru i na kraju krajeva dovelo je do rezultata izbora, jer samo na pitanjima sigurnosti je Bush dobio drugi mandat i oni su krenuli s druge strane također o sigurnosnim pitanjima. Oni su rekli ne, nije terorizam glavna opasnost, nego je to ptičja gripa koja se tada pojavila i zapravo su napali administraciju predsjednika Busha. Gledajte, vi niste ništa radili po pitanju ptičje gripe. Istina je da po terorizmu treba raditi, ali ptičja gripa je tu. Dakle, vidite, dva različita, recimo to tako, koncepta straha su se sukobila u političkom prostoru i zapravo su nastojale dobiti političke rezultate. Ja moram reći da u SAD-u nakon 11. rujna vrlo često u tom političkom govoru imate zagovaranja određenih stavova vezanih uz terorizam koji su čvrsti u smislu borbe protiv terorizma i tako dalje. I s druge strane napadanja svih onih koji bi možda htjeli malo razumnije pristupiti tom pitanju terorizma i koji postavljaju pitanje Guantanama, koji postavljaju pitanje kršenja ljudskih prava i druga pitanja koje su vezane uz ovakav oblik borbe protiv terorizma. Međutim, njih se prokazuje onda slabićima i onima koji ne razumiju stvarnu opasnost, a mi koji zagovaramo borbu protiv terorizma, mi razumijemo tu opasnost. Dakle, hoću reći, taj prostor manipulacije je nevjerojatno proširen danas i politika koristi taj prostor manipulacije. Ja ću još jedan primjer dati kako se zapravo manipulira tim strahom. To je priprema za napad na Irak 2003. godine. Mi danas znamo da su se upotrijebili lažni podaci, ali se upotrijebio jedan model, dakle oružje za masovno uništenje, šta god to značilo, dakle građani su trebali znati što se nalazi u tom oružju i kakvo oružje na kraju krajeva ima Saddam Hussein, ali je to oružje za masovno uništenje. Prije toga smo stvorili figuru da teroristi mogu doći u posjed toga oružja, prema tome sve je jasno. Dakle, svako onaj koji ima oružje za masovno uništenje, imamo ga pravo napasti jer je to u interesu naše sigurnosti. Dakle, upotrebljeni su lažni podaci, poslije se pokazalo da Saddam Hussein nema oružje za masovno uništenje, upotrebljeni su lažni podaci da bi se moglo onda intervenirati u jednoj državi. Dakle, to su te manipulacije koje su prisutne i nažalost takvih manipulacija će biti i u budućnosti. Evo, upravo taj fenomen terorizma, o tome razmišljamo u reportaži koja slijedi. Čovječanstvo je stoljećima prolazilo različite vrste kriza. I današnji globalizirani svijet ugrožava kriza, politička, ekonomska, gospodarska, ekološka. Kriza je stanje koje je kapilarno prisutno gotovo svagdje. Danas zapravo živimo u jednome svijetu koji se sve više globalizira, širi, mondijalizira na neki način i tu u takvom svijetu kroz razne procese, što političke, što ekonomske, financijske, isto tako, različite ratove, zapravo zbivaju se događaj koje mi nismo nikako mogli predvidjeti. I u svemu tome strah onda igra veliku ulogu, a isto tako i različiti psihološki načini reakcije na taj strah. Taj strah nerijetko je u službi politike, odnosno on je konstitutivan element suvremenih političkih procesa, pogotovo sigurnosnih. Ako uzmemo razdoblje hladnog rata, vidjet ćemo da je cijelo to razdoblje bilo obilježeno jednim konceptom koji se naziva sigurnosna dilema, a u njegovom središtu je strah od prvotnog nuklearnog udara između, dakle, u tom sukobu između dvije supersila i na tom strahu je u stvari bilo bazirano cjelokupno njihovo političko ponašanje, ali je bilo strukturiran ili na neki način zarobljen cjelokupni sustav međunarodnih odnosa i sve međunarodne institucije upravo, dakle, su bile utemeljene primarno ili su funkcionirane kroz taj koncept u čijem središtu je, ponavljam, strah. Sjetite se samo makartizma, na koji način se manipuliralo strahom od Crvene Rusije.
na primjer, koliki broj ljudi je tada izgubio posao. Putem takvoga straha su iznimno dobro manipulirali nacisti tijekom Drugog svjetskog rata. I tu je riječ o manipuliranju jednim oblikom otuđenja koje proizvodi suvremeno društvo. Recimo, Franz Neumann još 50. godina govori o različitim slojevima otuđenja, neka koja su univerzalna, a neka koja proizvode iz načina našega življenja. Na širenju straha zasniva se i terorizam. Međutim, izazvati strah nije samo bit terorističkog djelovanja, nego i protuterorističke politike. I ono što je posebno izraženo posljednjih godina, nakon udara na Ameriku, da sve protuterorističke strategije u okviru koncepta rata protiv terora jednu od dimenzija imaju širenje straha, što ipak nije dobro, jer se strah se kroz prizmu protuterorizma preveličava se opasnost protuterorizma i kako bi puno efikasnije bilo terorizam shvaćati kao normalan rizik, jer svako preveličavanje, sijanje panike i straha i isticanje ranjivosti društva u odnosu na terorizam je u stvari nešto što ide u prilog teroristima, jer u stvari to jeste jedan od intencija bilo kojeg terorističkog djelovanja, sijanje straha i panike. Evo, sad smo zapravo, da se odmah nadovežemo na ovu priču o terorizmu, vrlo često se u kreiranju slike nekog neprijatelja koriste stereotipi, stari simboli i značenja koji pak generiraju nove strahove. To je točno i upravo je terorizam jako dobar primjer kako smo generirali jedan pristup tom fenomenu, a da ga uopće nismo poznavali. Mi smo tek kada smo generirali pristup, kada smo stvorili politike, instrumente, onda smo išli upoznavati suvremeni terorizam. Tako da se u javni prostor naselilo, uvjetno rečeno, jako puno stereotipa, jako puno pojednostavljivanja koje jako teško možete iskorijeniti. I ono što je najgore u toj cijeloj priči sa terorizmom, da smo došli do granice maksimalnog pojednostavljivanja i opisa jednostavnim, recimo to tako, obilježjima suvremenog neprijatelja. Pa onda neprijatelja opisujemo civilizacijskim ili kulturnim obilježjama ili ga opisujemo nekakvim fizičkim oblicima i tako dalje. To zapravo znači da uopće nismo prepoznali suvremenu opasnost. Odnosno, mi smo se čak još više zbog toga što se nismo približili u interpretiranju, potpunom interpretiranju tog fenomena, nismo mu se uopće, interpretaciji se nismo u potpunosti približili, mi smo još više stvorili strah od te suvremene opasnosti. Dakle, pojednostavljivanja, površne interpretacije, stvaranje novih slika, imidža i značenja toga terorizma, medijski posredovane različiti oblici nasilja koji su potaknuti terorizmom, doveli su nas u situaciju da se terorizma bojimo možda više nego što bi ga se trebali realno bojati. I stvorili smo takve politike koje zapravo su generirane iz našega straha, a ne iz stvarne potrebe da se suočimo sa takvim problemom. I kako smo odgovorili na terorizam? Na nasilje odgovorili smo nasiljem. Dakle, ljudska civilizacija nije proizvela ništa novo u tom smislu da bi se mogla suočiti sa suvremenim terorizmom, nego je uzela ono što inače ima i što često koristi, a to je nasilje, širenje straha na kraju krajeva. Ali gledajte, nismo mi samo upotrebom nasilja, recimo to tako, ustrašili nekakve teroriste. Mislim da njih uopće nismo ustrašili, ali smo više zapravo ustrašili vlastite građane. Dakle, upotrebom različitih instrumenta na nacionalnoj razini mi smo došli do toga da naši vlastiti građani vrlo često gube i povjerenje u institucije jer vide da institucije loše rade ili da pogrešno rade u tom smislu. Koja je reakcija pojedinca? Zapravo ne vjeruje više u to kolektivno dobro, odnosno ne vjeruje u tu kolektivnu akciju, nego pokušava poduzeti određenu individualnu akciju. A kad dođete na razinu da ste sami kao pojedinac, onda vam se strah samo uvećava. Jel? U kolektivu je ipak manji, ali ako ste sami, onda se taj strah pojačava. A kad se to tako dogodi, onda ste podložni svim vrstama manipulacije koje vam dolaze iz politike, iz bilo kojeg drugog dijela suvremenog života. Postoji sad jedna nova zapravo klima, to je ta jedno stalno razmišljanje o nekakvim urotama, uvijek nam je neko drugi kriv, neko je skovao planove pa je učinio to ovako ili onako. Kako politološka znanost promatra upravo taj aspekt ljudskog promišljanja svijeta? Šta ćemo, kako odvaja doista fikciju od onog realiteta koji postoji, koji se može znači dobiti tu kvalifikaciju urote? A suvremeno društvo ima problema. Upravo o odvajanju fikcije od realiteta.
Upravo zbog toga što smo i taj terorizam predstavili tako kao što smo ga predstavili i sve suvremene opasnosti, mi zapravo danas nekakve buduće scenarije ne pišu stručnjaci iz područja sigurnosti, nego zapravo stručnjaci iz područja znanstvene fantastike. Jer smo se toliko ustrašili, dakle, da je sve moguće. U tom smislu smo mi zapravo više u fikciji nego što smo u realnom stanju. U okviru političkih znanosti, dakle u okviru sigurnosnih studija, postoje različiti istraživački modeli koji pokušavaju razlučiti što je fikcija, a što je zapravo realno stanje. Međutim, vrlo često ti nekakvi znanstveni dosezi ostaju u nekakvim znanstvenim člancima, ne prodru do javnosti, odnosno ne prodru do javne rasprave o stvarnim oblicima suvremenih opasnosti i naravno strahova s kojima se suočavamo. Tako da današnje suvremeno društvo upravo zbog tog straha koji smo sami generirali jako teško razlučuje realitet i samu fikciju. Dakle, više živimo u nekakvim fikcijama, a na to se onda ne dovezuju teorije zavjere. Mi kao ljudi imamo potrebu prepoznati neprijatelja, jel? A recimo kako ćete prepoznati neprijatelja u području zaštite okoliša? Mi smo sami neprijatelji zapravo svoje okoline. Dakle, nećemo se imenovati da smo mi neprijatelji. Ili recimo u bilo kojem drugoj sigurnosnoj opasnosti uvijek tražimo nekako to imenovanje neprijatelja, međutim kad ga ne možemo imenovati ili ga neko drugi ne imenujemo, onda pređemo ili u fikciju ili teorije zavjere i tražimo dakle nekakve imaginarne krivce, recimo to tako, kojima zapravo ništa ne možemo, jel, sa tim politikama i takvim pristupom. Tako da dolazimo u jednu situaciju koja nas onda još više ustraši nego što bi zapravo trebalo. Profesore Cvrtila, hvala vam lijepa što ste bili gosti emisije Među nama. Hvala vama. A vama, dragi gledatelji, hvala lijepa na pozornosti. Budite s nama ponovno i za tjedan dana. Do tada vas lijepo pozdravljam.